dvije aktualne teme. Tema ovoga velikoga i ružnog incidenta u Vukovaru. Osuđujemo najoštrije nasilje nad maloljetnicima koji su očito počinili pripadnici navodno navijačke skupine. Policija djeluje, uhićen je veći broj osoba koji se sumnjiče da su prije dva dana napali maloljetnike, neke od njih teže ozlijedili. Za nas je to nedopustivo, za najoštriju osudu. Očekujemo da se počinitelji tih kaznenih djela itekako kazne i to očekujemo od policije, aktivnosti kasnije od sudova. Smatramo, i to smo danas razgovarali ovdje i na predsjedništvu HDZ-a i na parlamentarnoj većini, da su to grozne pojave, pojave koje u hrvatskom društvu treba smanjivati na najmanju moguću mjeru i odgajati ljude u jednom ozračju kulturne komunikacije, tolerantnog i uključivog društva, a ne isključivog primitivizma i divljaštva protiv kojega se borimo svim sredstvima naše politike.